Najgori pokušaj interpelacije otkad je Republike Hrvatske danas će doživjeti svoj konačan fijasko prilikom glasovanja. I upravo toga je svjestan kolega Penava koji je na tiskovnoj konferenciji prije svega napao ne samo vladajuću većinu, nego je prozvao i one kolege iz oporbe koji nisu podržali ili neće podržati ovu bespredmetnu interpelaciju. U pokušaju umanjivanja važnosti svih onih mjera koje Vlada Republike Hrvatske čini i donosi vezano za zaštitu gospodarstva, vezano za podršku svim građanima Republike Hrvatske koje će nastaviti i nakon 1. travnja, je pokazao samo nedostatak svoga mišljenja, odnosno licemjerstvo, jer upravo on kao gradonačelnik grada Vukovara je suprotno od mjera vlade povećao cijenu vode, povećao cijenu odvoza komunalnog otpada, povećao cijenu sufinanciranja karata umirovljenicima grada Vukovara. Dakle, današnja tiskovna je samo bio još jedan uzaludan i neuspješan pokušaj okretanja onoga sa što je činjenično istinito, a to da je vlada Republike Hrvatske, odnosno većina, stabilna i da nastavlja raditi u interes i korist svih građana, što pokazuju svi relevantni makroekonomski podaci. Samo kratko, vezano za samo glasovanje, znamo kakav je prijedlog opoziva, međutim, cijela oporba izgledno je da neće biti protiv, evo i gospodin Rđan je prošli tjedan rekao da će biti suzdržan. Mnogi oporbeni klubovi kažu da zapravo time pokazuje da nije prava oporba, već da na neki način nam je vladajući. Kako je to komentirati? Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković je prvi dan nakon posljednjih parlamentarnih izbora rekao da neće biti nikakvih žetona, žetončića, da svatko od saborskih zastupnika slobodno svoju volju može izražavati prilikom glasovanja u Hrvatskom saboru. To smo vidjeli i prilikom tajnog glasovanja vezano za izbor predsjednice i članova povjerenstva o odlučivanju za sukob interesa, za razliku od Domovinskog pokreta koji je svojim saborskim zastupnicima stegnuo ruke prilikom glasovanja vezano za potporu obuci ukrajinskih vojnika u Republici Hrvatskoj, koji su javno rekli da će to podržati, a onda preko noći salto mortale i nisu podržali. Drugi saborski zastupnici su napravili da nisu niti došli da glasuju, isto pitanje zašto, kako i zbog čega. Prema tome, Hrvatska demokratska zajednica, vladajuća većina, uvijek poštuje slobodu i slobodnu volju svakog saborskog zastupnika prilikom glasovanja. A da se vidjelo da ova interpelacija je doživjela svoj debakl, se vidjelo upravo taj dan kada je bila na dnevnom redu Hrvatskog sabora, kada oporba niti u jednom trenutku nije imala kvorum i kada već prilikom izlistanja sadržaja se vidjelo da ni osnovni dijelovi sadržaja interpelacije nisu napravljeni kako treba i u konačnici kada je kolega Penava ostao sam za govornicom bez potpore oporbe. Što kažete na njihove riječi da su za svim dosadašnjim glasanjima o opozivu gdje nisu uspjeli smijeniti ministri, a oni na koncu ipak vrlo brzo otišli, da će se isto to ponoviti i sa premijerom. Ako vam je u sportskom žargonu rezultat 22-0 i ako nakon 22-0 vi pokušavate zabiti jedan gol i to idete protiv kapetana koji 7 godina vodi uspješno Republiku Hrvatsku i ne nađete ni jednu konkretnu činjenicu s kojim bi ga optužili temeljem dokaza ili nečega i kada ostanete sami, onda vam to dovoljno govori, ne da ste promašili cijelu temu, nego da jednostavno ovo sve je debakl koji do sada još nije viđen u Hrvatskom saboru, a to ćemo evo kroz 10 minuta i vidjeti.